dotični, puni plakova i teško se probiti. Gospođa Jadranka Kosor, hrvatska premijerka prije dosta godina, u Fredu prepoznala čovjeka i kvalitetu i da nije bilo nje, niti bi treći hrvatski predsjednik Josipović vjerojatno ikad znao za Freda Matića. I kod ljudi primijetiš da su se temeljito promijenili, ali kod onog malog broja ljudi, ta iskra dječaštva, taj jedan vraži osmijeh i širom otvorene oči tinja, čak plamti desetljećima kasnije. Takvih je malo, jedan od njih je Fred. S godinama oči se stisnu, što zbog starosti, vode, kolagena, što zbog iskustva i udaraca koji ti život nanese i naprosto nepovjerljivosti, straha od reakcije drugih i od ljudske pokvarenosti. Kod Freda te oči su ostale otvorene. I na ovoj slici i na svim drugim slikama on se stalno smije, provocira, on je spreman na šalu, na inverziju, na sabotažu i diverziju. I to je čovjek kojeg sam upoznao prije jednog sad već broja godina.